poslanika pred... Isto tako, ovo je trenutak kada se trebamo prisjetiti svih vaših kolega, braniteljice i branitelja koji su dali ono najvrijednije za ovu državu. Da danas živimo u cjelovitoj, sigurnoj državi, ali isto tako da razvijamo snažnu vojsku, vojsku kojima smo skupa s vama udarili upravo temelje, temelje koje su nas dalje razvijale u sve tri grane. Dozvolite mi da vam svima vama čestitam 31. obljetnicu ustrojavanja Oružanih snaga Republike Hrvatske, Dana Hrvatske vojske i Dana Hrvatske kopnene vojske. Ovo je prilika da se prisjetimo dana kad je Hrvatska stvarala svoju vojsku gotovo ni iz čega. Usred turbulentnih ratnih zbivanja, usred borbe za slobodu i neovisnost. Preživjeli smo prvi udar, zaustavili napadača i u konačnici pobjedili. Pobjeda u Domovinskom ratu zasigurno je jedan od najvažnijih događaja u hrvatskoj povijesti i jedan je od ključnih temelja hrvatske državnosti. Obljetnicu Dana Hrvatske vojske i Dana Hrvatske kopnene vojske. Dame i gospodo, nalazimo se u izrazito turbulentnom trenutku za sigurnost ne samo Hrvatske, Europe, nego i svijeta. Brutalna ruska agresija na Ukrajinu prekršila je sve norme međunarodnog prava, porušila sve vrijednosti međunarodnog poretka koje Hrvatska dijeli. Ona nas upozorava da je pitanje sigurnosti i pitanje jačanja obrambenih sposobnosti i dalje ključno, premda smo sada više od 27 godina od okončanja Domovinskog rata i više od 70 godina od kraja Drugog svjetskog rata. U ovakvim globalnim okolnostima Hrvatska pokazuje solidarnost sa prijateljskim ukrajinskim narodom, narodom koji u ovom trenutku brani svoju slobodu, ali brani i demokratske, europske i univerzalne vrijednosti iza kojih svi stojimo.